Sestra Trofima Miloslavić krsnim imenom Made. Rođena je upravo ovdje, u Makoše, mjesto Makoše, u ovoj župi Postranje, 1888. godine, 17. kolovoza, i danas slavimo 130 godina od rođenja i krštenja njezinog, evo, početka života. Ona je sve do 19. godine živjela ovdje među svojim mještanima, a onda je čula Božji glas i odlučila se za život redovnice milosrdnice. Krenula je u Zagreb, u generalnu kuću Maticu, gdje je primila prvu redovničku pripravu, i 1921. godine ona je položila svoje prve zavjete, a 1925. ona je položila svoje doživotne zavjete. Time je zapravo za cijeli život obećala vjernost Gospodinu, a gotovo možemo reći da nije ni slutila da je upravo na tom putu redovništva čeka ikona mučeništva. Cijeli svoj život ona je zapravo marljivo i savjesno radila kao bolničarka, najprije u Mostaru, pa onda u Rijeci, odakle je 1945. 1. prosinca odvedena u zloglasni ženski zatvor u Reichenburgu, u Brestanica u Sloveniji, i kroz 5 godina trpila je strašno mučenje, zlostavljanje, da bi je tek 1950. potpuno slomljeno i iznemoglu pustili na slobodu. Tada su je preuzele naše sestre iz Rima, i samo 2,5 mjeseca kasnije umrla je u našoj zajednici Centocele u Rimu od posljedica mučenja. Svi mogući pokušaji da joj se pomogne, da joj se pruže najkvalitetniji lijekovi, najbolje liječenje, nisu mogli pomoći, jer je njezin život bio uništen. Ona je za nas i za sve koji je znademo mučenica, koja je svoj život darovala Gospodinu, prije svega po svojim zavjetima, a onda i po svojoj dragovoljnoj mučeničkoj smrti. Mi se danas sjećamo te njezine žrtve, i sjećajući se ne samo nje, nego još 6 sestara mučenica koje su gotovo sličnu sudbinu prošle, progonjene od komunističkog režima, mi smo već 2010. pokrenuli postupak za proglašenje blaženom jedne od najmlađih mučenica, sestre Žarke Ivasić, a onda prošle godine, zapravo ove godine, 15. svibnja, objedinili smo taj proces za beatifikaciju pod jedan naziv. Proces beatifikacije 7 sestara mučenica koje su bile ubijene kao žrtve komunističkog režima iz mržnje prema vjeri. Taj proces vodi monsignor Zdenko Križić, gospičko-senjski biskup, i proces je upravo pokrenut, pa evo, ovo je jedna od prvih proslava koje javno obznanjujemo i njezinim župljanima i svima prisutnima da su se naše sestre mučeničkom smrću završile svoj život, i da ih želimo doista dovesti na čast oltara. Proces je krenuo tako da, nakon što je proglašen blaženim Alojzije Stepinac, kardinal iz Krašića, onda drinske mučenice isto tako u Sarajevu,
onda su sestre pokrenule postupak za sestru Žarku Ivasić, koja je rodom iz Krašića, a ubijena je u Gospiću 16. svibnja 1946. I taj postupak za sestru Žarku je prihvatio gospičko-senjski biskup Mile Bogović i pokrenuo sve što treba. Ustanovio povjerenstva, komisije, tražio dopuštenje od Rima, jer treba uvijek, da bi se postupak pokrenuo, dobiti dopuštenje od Rima, takozvani nihil obstat. I onda su počeli prikupljati materijale, svjedočanstva, da bi onda nova uprava, kad je došla vrhovna od sestara Milosrdnica, zaključuje se, pa imamo još 6 ostalih sestara koje su u isto vrijeme ubijene, a pripadaju istoj družbi. I onda je došla odluka da se proširi onaj prvotni postupak. Postulatora, tu je onda važna i povijesna komisija ili povijesno povjerenstvo, budući da ova kauza povijesnog tipa, i tu su 3 člana, predsjednica je sestra Veronika Popić, članica je družbe sestara Milosrdnica, i oni sad moraju dalje dopuniti ono što su već prije za sestru Žarku učinili, i tek kad daju onda svoje relacije, svoje izvještaje, možemo onda krenuti dalje. Druga stvar što je isto važna za naglasiti, biskup je imenovao posebno sudište. Dakle, tu je njegov delegat koji je kao sudac istražitelj, možemo reći. Tu je onda promicatelj pravde i zapisničar. Slijedi prikupljenje još materijala, arhivske građe, koliko se može naći, što je dostupno, skupiti svjedočanstva od rodbine i od onih koji su poznavali, iako već manje više rijetko se može naći ljudi koji su poznavali, ali nađe se još, javljaju nam se sada, dakle to treba ispitati, onda kompletni materijal posložiti, predati biskupu, Križiću, dakle Gospićko-senjskom, zatim treba prevesti sve na talijanski jezik i onda poslati u kongregaciju, dalje onda to je rimski postupak na kongregaciji koji proučavaju da li je sve u redu. Ovdje treba napomenuti da postoje više vrste postupaka, ima onaj redoviti, možemo reći, za proglašenje blaženima i svetima, kojim se dokazuje krepost života, da su se istaknuli baš u tom vjerskom životu. Kod ovih sestara naših, budući da su one sve ubijene, ili sestra Trofima podlega, dakle, mučenju koje je bilo 5 godina u zatvoru, tu treba dokazati mučeništvo njihovo. I tu, dakle, treba sve moguće dokumente koji su dostupni proučiti, a onda će u Rimu na kongregaciji odlučiti da li je to zaista bilo mučenje, i to ne opće, samo da su bili strijeljeni ili mučeni, nego da li je bilo izmržnje prema vjeri. To je najvažnije, dakle in odium fidei, da bi se proglasilo mučeništvo. Kad smo krenuli u taj proces brige i nastojanja da one dođu do časti oltara, zaživjeli jednim nekako vedrim novim životom, uvijek smo osjećali jednu tjeskobu. Naše su sestre ubijene, a nitko za njih ne zna. One su nedužne žrtve režima koji je pogodio upravo našu družbu, možda najteže i najjače, jer smo bili jedna od najvećih redova u Hrvatskoj.
Mi smo vrlo sretne, evo vidit ćete, 70 sestara došlo iz zajednice iz Splita. U Gospiću nas je bilo preko 80 sestara. Okupljamo se, radujemo se i iskreno govoreći već se i sad molimo svojim sestrama, mučenicama da nas zagovaraju, da i mi u datom trenutku budemo imale hrabrosti da svjedočiti svoje zvanje na koje smo se dragovoljno odlučile. Uz brojne sestre milosrdnice iz cijele splitske provincije na vještenja gospodinova te sestara iz drugih redovničkih zajednica koje djeluju na području Dubrovačke biskupije u župi Velike Gospe povodom proslave 130. obljetnice rođenja i krštenja sestre Trofime Made Miloslavić okupili su se i brojni vjernici kojima je ovo bio poseban događaj, osobito za članove obitelji Miloslavić. Da je cijela kuća devastirana, izgorjena, ostala jedna slika koja je moja sve krva, znači okvirila je, pošto je sve izgorjela, ona je ostala i upoznala sam je preko te slike da je bila mučena i da je ona bila velika žena i pomagala je mome svekru i moje obitelji, sve ne ostaje rano bez roditelja. Svakako jedan veliki ponos na cijelu našu familiju, na cijelo selo, cijelo mjesto. Svi smo počašćeni, ponosni na častnu da je dala svoj život za nas kršćane i ovim danas danom veselimo se svi zajedno, moja obitelj, cijelo mjesto i zahvaljivam se medijima, zahvaljivam se našem veličasniku Nikoli, do Nikoli, što organizira gospodarsku pendu, što je bio jedan veliki onaj organizator ove cijele manifestacije i još jedan put hvala lijepa. Priznati da nisam ni mislio ovako da ćemo mi to sve organizirati. To je potekla inicijativa od nekoliko njih vjernika. Mislili smo samo da naša župa, a noće kasnije su uključili i časne i svi. Stvarno veliki događaj prvo za ovakvu malu župu, ovako malo mjesto. Dakle, dao Bog da za možda za koju godinu i ova mala župa i ovo malo mjesto i ova naša župa Dubrovačka dobije blaženicu. Srčan dan, evo kao vidite ovu djecu narodnim nošnjama i sve to skupa lijepo izgleda. I za svi skupa nas mještane, to je jedan veliki događaj, jedan veliki dan. I napokon ćemo dočekati kada iz ovog mjesta Postranja bude jedna blažena. I nadamo se ako Bog da. Jako puno znači. Evo, bukle su svoju djecu. Vidite ih? Ovo je Toni, Marta i Marija. Kako zapravo doživljavate cijeli ovaj događaj? Ajme, ovo je meni stvarno jako poseban događaj. Ne znam, ne mogu vam to riječima izraziti. Ovaj događaj veze mučeništva i proglašenja blaženom naše časne sestre Trofime Made Miloslavić i drugih šest naših susestara koji su bile mučene za vrijeme drugog rata i poraća je jako, jako veliki događaj i važan događaj koliko za našu družbu, za nas kao sestre milosrdnice, toliko je to važno i za naš cijeli hrvatski narod. A što se tiče sestre Trofime koja je sa ovih područja iz ovog susjednog sela Makoše, mislim da je to za Dubrovnik, Dubrovačku biskupiju i vjernike grada Dubrovnika, ali i sve Dubrovčane bez obzira sada na vjersko opredjeljenje, mislim da je to jedan jako, jako važan da važan događaj i da je to nešto što nas može voditi naprijed, da pogledamo na njenu žrtvu, na njenu predanost Bogu,
vjernost svojoj družbi, vjernost Bogu, vjernost evanđelju, vjernost svojim zavjetima. Mislim da je to jedan milosni dar za sve nas ovdje, pogotovo za ovo selo Makoše i kažem i za Župu Postranje i za našu biskupiju i mislim za cijeli naš narod da je to jako bitno, jako važno. Svečanom istom slavlju u župnoj crkvi predvodio je dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić, koji je govoreći u propovjedi poručio kako ne bi želio da prisjećanje na sestru Trofimu i njezine susestre potakne na mržnju prema onima koji su im oduzeli život, već da nas sve zahvati ljubav koja ne pravi razliku među ljudima. Koja ne pita čak ni to tko je dobar ili loš, koja ne dijeli ljude po ovom ili onom ključu, u obilježju. To je osobito važno uočiti sjećajući se mučenica poput sestre Trofime koja oprašta. I jedino zapravo takva ljubav može biti mučenička ljubav. To je konačno ona ljubav koja je od rođenja do smrti obilježila život naše sestre Trofime i njezinih susestara, ali je ponuđena i svakom od nas u našem životu, svakom u njegovom zvanju i zanimanju. To je ona ljubav kojom je sestru Trofimu strpljivo i vjerno u svim trenucima njezinog života i do njegovoga kraja, a mi vjerujemo i svu vječnost ljubi i ljubi Bog. Istovremeno, to je ljubav kojom je ona strpljivo i vjerno u svim trenucima svoga života i do njegovog kraja kroz 5 godina zatvora, a mi vjerujemo i kroz svu vječnost ljubila i ljubi Boga, ali svoje bližnje se ne može ljubiti Boga ako se bližnje ne ljubi. Spominjemo kako bismo i mi poput nje otkrili ljubav Božju kojom smo ljubljeni i u toj Božjoj ljubavi kojom smo ljubljeni ljubili Boga i svoje bližnje, sve ljude, pa i one koji nas ne ljube. To je ta ljubav kojom je Bog ljubio sestru Trofimu i ona njega, kojom nas Bog ljubi, poziva da mi ljubimo njega, vjerna i strpljiva ljubav o kojoj su nam progovorila današnja liturgijska čitanja.